Dragi moji predškolarci, Eva, Elena, Julijana, Lila, Tonko i Val. Žao mi je što više naše zadatke ne možemo raditi u vrtiću, ali danas ćemo ih napraviti kod kuće. Uvježbat ćemo jednu formu, to je ravna uspravna crta, a to ćemo napraviti na nekoliko zanimljivih načina. Prvo ćemo tu formu iscrtati u zraku i to ćemo napraviti nekoliko puta. Kad smo to napravili, formu ćemo napraviti na podu. Za to nam treba špaga ili nekakva samoljepljiva traka koju ćemo nalijepiti na pod. Pa ćemo po toj formi hodati. Ravna, uspravna crta na podu. To ćete također napraviti nekoliko puta. Potom ćemo formu napraviti u brašnu. Ovdje nam je zadana forma, znači ravna uspravna crta, a vi ćete to napraviti nekoliko puta. Tako. Kad smo napravili formu u brašnu, možemo istu takvu formu napraviti pomoću drvenih olovaka. Znači ravna uspravna crta. Evo, kad ste složili drvene olovke, možemo preći na drugi način još, a to je stvaranje forme uspravne crte pomoću sjemenki graha. Izgradit ćemo ravnu crtu pomoću graha. Polako, pažljivo gradite svoju crtu. Evo ga. Još jedna i naša ravna crta je gotova. To također možete napraviti nekoliko puta. I tek na samom kraju pristupamo crtanju forme na papiru. Znači imamo zadanu formu, to je ravna crta, uspravna, a mi onda još napravimo nekoliko puta. Evo ga. Dragi predškolarci, nadam se da vam se ovo svidjelo. A poruka roditeljima. Kada ovo sve napravite zajedno sa svojim predškolarcima, tada možete to isto napraviti sa jednom drugom formom, a to je kosa ravna crta. Pusa Bog i vidimo se uskoro.